Evo, izgleda da nije bilo Prošli petak bili smo kod predsjednika vlade. Prošli petak bili smo kod Andreja Plenkovića, koji nam je prvo predstavio određene informacije, a onda slavodobitno sazvao preskonferenciju na kojoj je rekao, evo sad smo dali oporbi okvir, pa nek govore unutar tog okvira. Ovdje sam rekao sljedeće, i ponovit ću. Da, iz onoga što smo vidjeli, postoje određene indicije da je tamo bilo eksplozivne naprave. Ali ja nisam vještak za minsko-eksplozivna sredstva. Ja to ne znam. Postoje ljudi koji to znaju. Imamo centar za kriminalistička vještačenja, oni to trebaju ispitati. Ali sam tražio još jednu stvar. I ona je, danas je to potpuno jasno, sve bitnije. A to je da se u javnost izlazi isključivo i jedino sa provjerenim informacijama, sa informacijama koje su točne, iza kojih stoji struka, ljudi koji se u to razumiju, ljudi koji znaju prepoznati tragove eksploziva, ljudi koji znaju što su bombe, a što je nešto treće. I tek kad imamo provjerene informacije, onda to trebamo govoriti javnosti, a ne proizvoditi ovakvu paniku i ovakvu uzbunu. I ja onda ne mogu, nego zaključiti da je nekome u interesu, a tu je prije svega Andrej Plenković, da se govori o neprovjerenim informacijama i špekulacijama, umjesto da govorimo o konkretnim stvarima, kao što je činjenica da su gospodarstvenicima počeli dolaziti novi obračuni računa za struju, iz kojih proizlazi da će struja za gospodarstvo poskupiti 4 puta. Sa 36 lipa, koliko je u jednoj tarifi HEP-a bilo do sada, nova cijena koja se predlaže gospodarstvenicima je 1,46 kuna. Sa 36 lipa na 1,46 kuna. A mi govorimo o neprovjerenim informacijama vezanima uz dron, koji se kontinuirano puštaju i serviraju javnosti. Da, situacija vezana uz pad drona u Zagrebu je izuzetno ozbiljna. Da, dogodili su se ozbiljni sigurnosni propusti. Bilo u toj letjelici eksploziva ili ne bilo, to se nije smjelo dogoditi. To je mogla biti krstareća raketa na koju se nije reagiralo. Mogla je biti, mogla je pogoditi zgradu. Nas je spasila sreća, a sreća ne može biti ono na čemu Hrvatska počiva.